Duh Sveti, Sveti, Sveti. Naš prvi susret s Duhom Svetim jest kad nas osvjedoči o našem grijehu, pokaže da nitko od nas ne može doseći Isusovu pravednost i otkrije nam da dolazi sud na one koji umiru bez spasitelja. Kad se pokajemo, priznamo svoje grijehe i primimo dar spasenja, Duh Sveti preporađa naš mrtvi unutarnji ljudski duh koji sada postaje osjetljiv na duhovne stvari Božje. Ovo se u Bibliji spominje kao nanovo rođenje, primamo čitav duh, a ne dio. U istom trenutku Duh Sveti nas krštava ili uronjava u Božju obitelj, među Kristove sljedbenike diljem svijeta iz prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. To je poznato još kao krštenje Duhom Svetim. Događa se jednom zauvijek u našem obraćenju i ne ponavlja se. Kada smo primili Duha Svetoga, primili smo sve od Duha Svetoga što ćemo ikada primiti. Ne dolazi u komadićima i dijelovima, on je u nama ili nije. Duh Sveti je naš utješitelj, on donosi mir usred oluja, on je naš poticatelj i tješitelj kada smo u boli i obeshrabreni, on osposobljava vjernike da žive za Krista u pravednosti, on uljeva snagu za pobjedonosni život, također nas osnažuje i nadahnjuje za evangelizaciju. Duh Sveti nam pomaže čitati Bibliju i moliti, surađuje s nama u proučavanju i razumijevanju biblijskih istina. Uostalom, tko će nas bolje naučiti i tumačiti nam Bibliju nego onaj koji ju je napisao? Svaki odlomak u Bibliji ima samo jednu istinsku interpretaciju. Duh Sveti nas vodi da shvatimo što je biblijski pisac imao na umu kad je napisao ono što je napisao. I ne samo da Duh Sveti vodi naše molitve, on se upušta u posredovanje za nas kad ne možemo pretočiti naše osjećaje u riječi. Ponekad kad je naša bol toliko duboka da samo možemo uzdisati, on pretvara naše uzdisaje u molitve. Duh Sveti postoji da bude naša uvijek prisutna pomoć. Na grčkom zagovornik znači parakleton ili netko pozvan da pomogne i ojača. Drugi prijevodi su pomoćnik, savjetnik i utješitelj. Duh Sveti postoji u životu vjernika da bude uvijek prisutna pomoć. Također je poznat kao duh istine. Pored tješenja vjernika, on je kompas za istinu. Vodi vjernike dok se krećemo kroz laži koje ovaj svijet bombardiraju svakodnevno. On može razvrgnuti obmanu koja vreba u našim vlastitim srcima, osvjedočiti o grijehu, otkriti istinu i osvjetliti pravednost. Ako ćemo živjeti učinkovite živote na ovoj zemlji, moramo upoznati njega i koristi koje donosi u život svakog vjernika.